već od ranog doba mora težiti nekom punom otkrivanju, stvaranju, jer tek onda može dati nešto vrijedno svom kraju i svom narodu. Ima nešto što ga upućuje na taj put, što ga vodi, što je neuhvatljivo, a zove se ljubav. To što radi mora čovjek voljeti. To što vidi, što osjeća, što sluti, sve u zraku, u prostoru oko nas, ondje gdje se